Što je metastatski rak vrata maternice? Žena dobiva dijagnozu metastatskog raka grlića maternice kada ima rak koji je započeo u cerviksu, ali se proširio na druge dijelove tijela. Nažalost, to može biti zastrašujuća dijagnoza zbog činjenice da je metastatski karcinom teže liječiti od onih koji pogađaju samo jedan dio tijela kada žena ima metastatski rak grlića maternice, maligno se proširila na druge organe, a ponekad i na limofne čvorove. Na primjer, ova dijagnoza može značiti da se rak proširio s vrata maternice na vaginu, zid zdjelice, dijelice, mjehur ili crijeva. U najtežoj fazi, metastatski rak može utjecati i na više udaljene organe, kao što su pacijentova pluća ili mozak. Postoje dva osnovna tipa raka grlića maternice. U jednoj vrsti, stanice raka su ograničene na cerviks. U drugom tipu, međutim, kancerogene stanice se šire i utječu na limfne čvorove pacijenta, različita tkiva u tijelu i druge organe. Kada se rak vrata maternice širi na druge dijelove tijela, često se naziva metastatskim rakom vrata maternice u najranijoj fazi raka grlića maternice, maligne stanice koje se razvijaju ograničene su na pacijentov vrat, ali s vremenom se mogu početi širiti. Primjerice, u stadiju i i raka grlića maternice, kancerogene stanice šire se u gornji dio vagine i kreću prema zdjeličnom zidu. U i i, i. stadiju mogu preći na donji dio vaginalnog kanala i napasti zdjelični zid, kako rak napreduje, može se prebaciti na pacijentov njehur ili druge organe koji su blizu vrata maternice. Na kraju, kancerogene stanice mogu putovati dovoljno daleko da napadnu pacijentov mozak, pluća ili druge udaljene organe tijela. Prošrenje raka vrata maternice također se procjenjuje na temelju širenja raka na limfne čvorove. Obično u najranijim stadijima bolesti Ragerlića maternice ne širi se na limfne čvorove. To može učiniti u kasnijim fazama. Liječnici često koriste niz tretmana za metastatski ragrliće maternice. Na primjer, liječnici mogu koristiti lijekove za borbu protiv raka, kirurgiju, kemoterapiju i zračenje za liječenje metastatskog raka grlića maternice. Često, međutim, Očekivano trajanje života žene s ovom vrstom raka je loše, a neki pristupi liječenju mogu biti usredotočeni na održavanje pacijenta ugodnim do kraja života.